U pratnji domaćina gradonačelnika Tuzle Jasmina Imamovića gosti su obišli grad i kompleks Panonskih jezera te razgovarali o dosadašnjoj i budućoj saradnji. Prema riječima zastupnice u Europskom parlamentu Biljane Brodan, Tuzla je grad koja živi vrijednosti kakve su pozitivan primjer u cijeloj Europi u vrijeme kada preovladavaju totalitarna razmišljanja i netolerancija. Govoreći o Europskom parlamentu, kazala je kako naša zemlja ima velike prijatelje u predstavnicima Republike Hrvatske u ovom tijelu, a da se vlada Hrvatske još od predsjedavanja Zorana Milanovića trudi da BiH ima lakši put ka Europskoj uniji nego što je to bio slučaj sa našim susjedima. Znači da na nekakav, ajmo reći, jednostavniji, lakši, da ne kažem povlašteni način uđe i bude članica te jedne zajednice koja u svakom slučaju je pozitivna i dobra za sve narode koji se u njoj nalaze u smislu od vrijednosti koje promoviraju do onih nekih financijskih strana. Ja se iskreno nadam da će i sadašnja hrvatska vlada nastaviti u istom tonu prema Bosni i Hercegovini, ali u krajnjoj liniji, bez obzira na sve to što se tiče Europskog parlamenta, mi nastavljamo i dalje raditi u cilju da olakšamo Bosni i Hercegovini put ka Europskoj uniji. Denis Ambreuš, zamjenik gradonačelnika Osijeka, sa kojim Tuzla ima bratske veze, istakao da ovaj slavonski grad koristi velika sredstva iz Fonda Europske unije i ta iskustva treba iskoristiti, što je jedan od glavnih ciljeva posjete Tuzli. Sve što je vezano za dosadašnju suradnju, upravo na današnji dan se organiziramo jedan meč, odbojkaški meč, i u sklopu toga turnira aktivno smo uključili i Republiku Srbiju, dakle grad Sombor, Osijek i Tuzla, gdje na suradnji mladih vidimo najveći potencijal od 14-16 godina kako bi ta djeca prvi puta nekad boravila u našim gradovima, u susjednim državama i razvijela ono što je danas nužno, najpotrebnije, a to je tolerancija među mladima i među ljudima u budućnosti. Vladislav Živanović iz gradskog vijeća Sombor je drugi put u našem gradu nakon 2002. godine i kazao je da Tuzla može samo biti dobar primjer svima. Ovdje se vidi očigledna promjena i napredak u svakom segmentu što se tiče infrastrukture grada, a pre svega ovaj kompleks Slanih jezera na kojem se nalazimo je nešto što je veoma veliki i nevjerojatan projekat. Kako sam čuo gradonačelnika, mislim da u celom svetu, sem u Tunisu, samo još ovdje postoji takav kompleks. Ovo za ovako nešto je potrebna pre svega vizija čovjeka da bi ovo uradio, naravno tim saradnika oko njega koji će to sve da isprati, i to jedno s drugim samo daje ovakav rezultat. Moram da kažem da moj grad, nažalost, nije imao ovako velikih projekata. Ja sam negdje učesnik u izvršnoj vlasti neke 3 godine i evo moj divno iskustvo, jedan divan primjer kako se nešto može uraditi i kako se može napraviti dobra stvar za grad. Gradonačelnik Jasmin Imamović je istakao kako mu je drago da gostima ima šta pokazati i čime se građani Tuzle mogu ponositi. Posebno je važna promocija grada ovim susjednim zemljama, odakle na Panonska jezera svake godine stiže sve veći broj turista. Veoma nam je važna i prekogranična saradnja Bosne i Hercegovine i susjednih država, a posebno nam je važan grad Osijek kao bratski grad. Jako je važno da smo partneri sa, dobri partneri sa Republikom Hrvatskom, koja je članica Europske unije i koja je najveći mogući navijač za Bosnu i Hercegovinu. Kad je privilegovani i hitni prijem Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. I tu imamo velike prijatelje, odličan odnos, a i europske parlamentarce, kao što je gospođa Biljana Borozan, koja je ono uvijek na našoj strani. Zajednička ocjena je da je ovaj susret bio od koristi svim učesnicima i da će u narednom periodu saradnja biti samo jača i kvalitetnija za dobrobit svih građana Osijeka, Sombora i Tuzle.